Igor, redko u ekipi pije najviše kave? A svi, stvarno svi, po cijeli dan smo gore i ne znam, možda Dule izlaja. Tko najviše tipka na mobitel? Uf, Cindra. Tko kasni? Zlaja. Tko ima najbolju frizuru? Luka Stepančić, kefa. Tko najbolje igra plejku? Pa, opet tu je Zlaja, Karačić i ne znam. Tko je zaboravan pa ga morate podsjećati stalno? Ja. Tko je tvoj najdraži suigrač? A ima i puno, stvarno ne mogu nikoga izdvojiti. Do sutra bi morao nabrajati.